Hrvatska građanska inicijativa danas je u Bijelom Polju. U Bijelom Polju živi mala hrvatska zajednica, ali nama kao autentičnoj stranci Hrvata važan je svaki čovjek koji je svjestan svog nacionalnog identiteta i koji radi na njegovoj afirmaciji i svjedoči sve ono što su njegove samobitnosti. Ali pored Hrvata tu su i naši prijatelji koji su također važni za sve politike Hrvatske građanske inicijative, jer mi smo okrenuti svim ljudima dobre volje. I nas posebno raduje što podrška Hrvatskoj građanskoj inicijativi je vrlo široka i nadilazi i one nacionalne okvire koje imamo i kao nacionalna stranka. Zbog toga danas smo u Bijelom Polju da donesemo duh Mediterana, da donesemo pravu stranu svijeta, jer vjerujemo da Bijelo Polje zajedno sa Crnom Gorom pripada upravo do zapadnom sustavu vrijednosti. Zbog toga na predstojećim izborima zaokružite broj 2, HGI na pravoj strani svijeta. Hrvatska građanska inicijativa na pravoj strani svijeta.